u Washingtonu je počeo summit posvećen borbi protiv nasilnog ekstremizma na kojemu sudjeluju čelnici država članica Međunarodne antiterorističke koalicije. Summit u prijestolnici SAD-a nazoče i BH dužnosnici. U fokusu trodnevne diskusije su lokalne i međunarodne aktivnosti usmjerene na prevenciju radikalizacije i vojačenja civila za potrebe nacionalnih ekstremističkih skupina. Tema samita u Vašingtonu je između ostalog pokušaj pronalaska odgovora na pitanje kako je uopšte došlo do nasilnog ekstremizma, te kako se uhvatiti u koštac sa njim i dugoročno riješiti problem terorizma. Danas smo se skupili ovdje svjesni da suočavanje sa nasilnim ekstremizmom treba biti iznad svega. SAD, ali i ostale zemlje moraju biti iznad ovoga. Moramo uvezati zajednicu i one koji se osjećaju marginaliziranim kako bi se suprotstavili nasilnom ekstremizmu. Biće govora i o terorističkoj prijetnji koju predstavljaju oni koji se vraćaju sa stranih ratišta. Bosna i Hercegovina jedna je od 70 zemalja koje učestvuju u novom samitu. Podsjećamo, procjenjuje se da se oko 150 BH državljana trenutno nalazi na ratištima u Siriji i Iraku. Ovdje se radi o pokušaju da se izađu načini, da se vidi na koji način se mogu žući korijene ovog problema, a iskustva koje s kojima dolazim iz Bosne i Hercegovine su takva da korijeni današnjeg ekstremizma u čitavom svijetu su praktično nepravda širom svijeta, siromaštvo i politike. Napad koji se desio u januaru ove godine u Parizu, potom prije 4 dana u Kopenhagenu, ali i pogubljenje 21. egipatskog kopta od tijekom u Libiji bili su povod za održavanje samita i organizovanja velike mreže za borbu protiv terorizma.